sad imamo ovdje na predstavljanju igrača kojeg ne treba posebno predstaviti, koji je svojim igrama ostavio već trag u nogometnom klubu Rijeka. Svojim izvrsnim igrama on je dospio i do reprezentacije Hrvatske. Svojim izvrsnim igrama on je ostvario i veliki transfer u PAOK. Sretni smo da ponovo u ekipi imamo tako kvalitetnog igrača. Ugovor je potpisan na 6 mjeseci s opcijom od 3 godine. To bi bilo nekako najkraće. Marine, kako si se odlučio na povratak? Pa, prvo bi se htio zahvaliti predsjedniku Danu Miškoviću i cijelom klubu Rijeci da su omogućili moj povratak u Rijeku. Jako sam sretan tu. Zadnje 2,5 godine sam probio u Grčkoj. Imao sam lijepo vrijeme dole, ali evo na kraju sam ipak zbog nekih situacija došao opet u Rijeku. Jako sam sretan tu i jedno čekam da zaigram za Rijeku. Pitanja? Marine, rekao si zbog nekih situacija, pretpostavljam da ne želiš govoriti o čemu. To je sad prošlost, sad sam tu, želim se fokusirati na Rijeku, dati sve najbolje od sebe i to je to. Je bilo ove zime nekih drugih opcija koje se nisu možda... Bilo je, uvijek se tu nekih klubove spominjalo, ali čim sam čuo da Rijeka ima interesa za mene, nisam uopće dvojbo i tako da sam se vratio. Svjetsko prvenstvo ti je, pretpostavljam, glavni motiv bio dolaska ovdje. Odrekao si se dole velikog novca, što nije u današnje vrijeme baš uobičajeno. Normalno da svakom igraču san zaigra za Hrvatsku, pogotovo na svjetskom prvenstvu. Imam sad već 29 godina, na ljeto 30. Ja mislim da mi je to zadnja prilika da odigram ili da odim na svjetsko prvenstvo. Tu šancu želim da ne izgubim tu šancu i zato sam se odlučio da se vratim u Rijeku. Si pričao već s izbornikom ili? Nešto kratko, ali vidjet ćemo, mislim, bit će sigurno još vremena da se čujem, ali kažem, moram to zaslužiti kroz igre, a ne kroz priču preko medija. Tako sam uvijek i razmišljao i na terenu istina. Malo je ostalo poznatih lica u Riječkoj slačionici od kad si otišao. Ali dobro, mislim da neće biti problem u klopici. Ma ne, kako, znam par igrača još od prije kad sam ja bio, ali mislim i ostali igrači su dobri dečki i nije imao to nikakvih problema. Puno puta smo tebe pitali o Gorgonu, sad te on ipak dočekao. Našli ste se? Je, Gogo je moj stari prijatelj, znamo se od 15. godine. Odmah me pitao jel dolazim u Rijeku, koliko je to ozbiljno i to je to. Kako su, gleda si utakmicu u subotu, kako ti se čini ova momčad u odnosu na ono, možda nije neko mjerilo još, ali... Ali nema veze, mjerilo gore dole, treba se dobiti 4-0, prva utakmica poslije priprema, uvijek je ono teška dok se uđu u formu, ali vidim, ekipa ima potencijala i treba biti neki cilj što više, što bolje pozicije na prvenstvu i ako moguće doći do finala kupa. Marine, ti si registriran, koliko sam čuo, u konkurenciji za Osijek fizički si, pretpostavljam dobro, bar poznajući tebe. sad prvi put čujem da sam registriran, mislim, nadam se da ću biti u konkurenciji. Nisam sad sa ekipom trenirao mjesec dana, ali ja sam uvijek bio spreman, fizički sam, nisam dobio koje kilo viška sad ovih mjesec dana, tako da nadam se najboljim.